Pozdravljam vas srdačno, nadam se da ste svi dobro i zdravo, to nam je najvažnije. Danas ćemo nastaviti sa našim predavanjima koje pokušavamo organizirati unutar nekakvih interesa, muzealaca i važnih tema koje nam ljudi prijavljuju, to jest mole pomoć. Što se sad dešava? Neko se treba isključiti sa zvukom. Pa smo danas evo imali čast i privilegiju da pozovimo ponovo našu kolegicu Željku Miklošević, koja je profesorica na Odsjeku za informacijske i komunikacijske znanosti Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Ona će danas govoriti o stalnim postavima u kontekstu evaluacije korisničkog iskustva i doživljaja. Naslov je malo duži i iza toga se krije puno dugotrajnog istraživanja i znanja koje će kolegica Miklošević s nama podijeliti. Moje je da ovdje budem u stvari samo administrator i nadam se da će sve ići kako treba. Pitanja pišite u chat, mi ćemo ih pročitati. Ako imate još kakve komentare, slobodno se možete javiti. Ja prepuštam sad riječ kolegici Miklošević i nadam se da ćemo imati dobar i produktivan dan. Evo, izvolite. Hvala. Željka, izvoli. Hvala Ive, nadam se da me čujete. Lijep pozdrav svima, dobro jutro svima. Drago mi je da ste se okupili u ovako velikom broju. Ja malo čitam što ljudi pišu u chat. Lijep pozdrav svim koji su se javili i onima koji nisu. Evo ovako, ja ću sada podijeliti svoju prezentaciju i ja bih vas zamolila, ako nije problem, da isključite kamere dok prezentacija ide, čisto zato da ne bude sustav opterećen. I da isključite mikrofone. Tako znači, ja ću ih pogasiti putem koji ima uključen. Nema problema. Ja se ispričavam, ja sam tražila da uključuje kamere jer mi je važno, onda sam sigurna da ne multitaskaju ljudi. Evo. Ok. Samo tren da ja pokrenem prezentaciju. Ovako, sad možete mi samo na neki način dojaviti ako ne vidite potpuni ekran. Ja se nadam da je sad ok. Vidi se. Vidi se bijeli ekran. Ok. Ništa, ja ću isto za svaki slučaj ugasiti svoju kameru. Pa ću započeti. Dakle, Iva je već rekla naslov ovog predavanja koje se, ne znam da li su neki od vas bili na prošlom mojem izlaganju koje se ticalo razvoja publike. Oni koji jesu će vidjeti jedan mali dio koji ću danas ponoviti jer je to, kao što svi znamo, vrlo, vrlo bitno. Tako da je evaluacija u tom kontekstu razvoja publike, ali isto tako i naravno važnosti programa koji je ključni sastojak tog razvoja publike. No, prije nego što krenem ću vam dati ovako jedan pregled kroz sadržaj ili kroz teme koje ću danas dotaknuti, neke manje, neke malo više. Znači, vrlo kratko ću napomenuti taj odnos publike, odnosno razvoja publike i muzejske komunikacije. Ovdje prvenstveno ću se referirati na izložbu, ne na druge vrste programa muzejskih. Zatim na korisničko iskustvo, odnosno iskustvo posjetitelja izložbe, kako se ono istražuje, koji su to rezultati dugog niza istraživanja, prvenstveno u ovim zemljama koji to čine već od nekakvih 60-ih godina. Zatim
ono središnji nekakav dio koji se tiče evaluacije same, znači preliminarne ili i formativna evaluacija, odnosno njihovi ciljevi i metode, što bi to trebalo evaluirati i u koju svrhu, a da se tiče izložbe, odnosno možda nekog novog stalnog postava, jer ipak je riječ, bez obzira što je izložba, stalni postavi se ipak malo razlikuju, pa onda pa ću ja tako malo naglasiti taj dio kroz izlaganje. I na kraju ću vam dati primjere različitih svjetskih muzeja i na koji način oni oblikuju iskustvo, odnosno doživljaje posjetitelja različitim izložcima, odnosno na postavima. Nisam koristila hrvatske primjere, pretpostavljam da smo se više manje upoznati, pa čisto da dobijete možda nekakav pogled iz drugog kuta, budući da ja dosta prolazim i literature i sama sam dosta toga posjetila, pa će vas možda nešto od toga inspirirati ili pokazati vam možda neki drugi način na koji se to radi u vanjskim muzejima. Krenula bih onda sa odnosom razvoja publike i muzejskog sadržaja. Kao što i sami znate, da je razvoj publike danas udarni termin, da čak i u aspektu financiranja postoje posebni natječaji koji se tiču baš tog dijela, te djelatnosti cijelog muzeja, odnosno tog aspekta muzejskog rada. Znači, kako zadržati postojeće i privući i dobiti nove korisnike na dugoročne posjete. Znači, ne samo na jedan dolazak, nego kako ih zadržati i kako povećati njihov broj. Naravno, nekako smo mi još uvijek ostali u fazi tih brojeva i stalno se naglašavaju brojevi i morate dostavljati podatke o brojevima, međutim nisu tu bitni samo brojevi, ono što je i bitnije je to iskustvo. Da čovjek kad dođe u muzej bude mu tako dobro da onda dolazi često. I ova tri elementa, mislim, ukratko su vrlo bitna, znači koji program nudite, kako se on promovira, odnosno kako se prodaje, da tako kažem, na tržištu, na koji način dolazi informacija do potencijalnih i ovih postojećih korisnika. I naravno, evaluacija je tu iznimno bitna zato što je to istraživanje, upoznavanje korisnika, njihovih potreba, želja, njihovih možda nezadovoljstava i onda opet promišljanja o tome kako program poboljšati, ne bi li on te nezadovoljnike, ne bi li promijenio mišljenje i od nezadovoljnika ih pretvorio u nezadovoljne posjetitelje koji će konstantno dolaziti. I to je jedan onako dosta komercijalni pristup i mnogi od vas s pravom, zapravo od svih nas s pravom to malo gledaju na taj koncept razvoja publike kao komercijalizaciju muzeja, međutim postoji i druga strana, a to je da razvoj publike zapravo oduvijek postoji, otkad je muzeja, jer to nekako društveno dobro i njegova društvena uloga je tu bez obzira o kakvom sustavu govorimo. Znači, ono što posjetitelj dobiva od muzeja, njegova želja da dolazi u muzej, da konstantno uči, da upoznaje sebe, da upoznaje i prošlost i stvara veze između prošlosti i sadašnjosti. Tako da bi trebalo gledati možda iz te perspektive kako biti što veći faktor u društvu, mislim, na muzej. I naravno da je kod razvoja programa i onog što se radi u muzeju, ono je nekakva osnovni komunikacijska djelatnost muzeja, to je recimo izložba, da ona uvelike se temelji na baštinskom predmetu, jer je on taj koji je ta velika dokazna snaga, autentičnost, originalnost, trodimenzionalnost, pogotovo
u danas sve nekako jače u tom digitalnom zaposjedanju naše svijesti. Mnogi tvrde da će baštinski predmet upravo u tom svom trodimenzionalnom obliku biti sve važniji u budućnosti. Međutim, ono što je kod baštinskog predmeta bitno je da nakon istraživanja putem različitih pristupa da se on iskomunicira na određene načine posjetiteljima. Znači, ovaj način komunikacije, ja sam to nazvala kao upakiranje informacija ili recimo kako se iskazuje kustosko ili znanje muzejskih djelatnika, ono što zapravo nazivamo interpretacijom. To je vrlo, vrlo bitan aspekt. I naravno, on je u uskoj sprezi sa korisnicima, jer se načini komunikacije zapravo onda, ako su oni različiti, oni mogu zadovoljiti i različite potrebe i želje korisnika. Međutim, kako bi mi znali kako komunicirati različitim posjetiteljima, nužno ih moramo upoznati i iz toga postoji to istraživanje publike i u konačnici evaluacija, jer će se pitati korisnik putem različitih metoda zašto dolazi, zašto ne dolazi, što mu je dobro, što mu nije dobro, pa će se onda ti njegovi odgovori, reakcije bilježiti i ponovo koristiti za poboljšanje programa, promjene načina komunikacija i ostalo. Znači, bitno je kod razvoja publike znati da je ona raznorodna, da nije to jedna homogena skupina ljudi koja želi i voli iste stvari. Upravo i je u nekakvom teorijskom aspektu koji ja neću ulaziti danas nimalo, se izložba gleda kao medij, vjerujem da je to već svima poznato. Međutim, ono što je bitno naglasiti upravo da izložba ne komunicira svima iste stvari. I mislim da je to nekad bio trend u muzejima, da zapravo izložba jedna zadovolji sve, međutim ne trend, nego uopće svijest o tome što posjetitelj, ko je posjetitelj, znači on nije, jedna osoba nije reprezent cijelog društva, nego su to skupine. I kada je došlo do promjene svijesti da to nije, da izložba nije masovni, nego prostorni medij koji kada netko uđe, sam odabire u prostoru što će promatrati, koliko dugo će promatrati, što će čitati, a što neće, onda dolazimo i do te spoznaje da svako izlazi ili barem skupine korisnika izlaze sa iskustvima, specifičnim iskustvima. I zato je također isto bitno naglasiti da izložba s vodstvom je potpuno drukčije iskustvo nego izložba bez vodstva. I ovo cijelo izlaganje je više, ne više, nego u potpunosti vezano uz izložbu bez vodstva, isto kao i evaluacije, vrste evaluacija i njihove metode. Jer s vodstvom postoji osoba koja onda vodi cijelu grupu i tu je onda, govorimo ipak o homogenijem nekakvom iskustvu, ono je vodstvo je strukturirano, vodit će taj koji odabire dijelove postava, na primjer, i naravno o vodiču i njegovoj komunikacijskoj sposobnosti, o znanju i ostalom ovisi iskustvo posjetitelja. Dakle, ovdje govorimo o izložbi, odnosno postavu bez upliva čovjeka, odnosno vodiča, pedagoga, ko već vodi po tom postavu. I naravno, još treba razlikovati povremene izložbe od stalnog postava. Povremena izložba,
to jest povremene izložbe po svojim nekakvim komunikacijskim ciljevima i načinima na koje se oblikuju su potpuno različiti, mogu biti jer su kratkotrajnije, dok je stalni postav nekako dugoročnije planiran, više je autora toga, barem dijelova postava, ako ne cjelokupne koncepcije. I zapravo je način na koji se on doživljava drukčije nego povremena izložba i vjerujem da ste sami primijetili u muzejima da je posjet na stalne postave u hrvatskim muzejima, zapravo i vani, puno manji od posjeta na povremenim izložbama, jer se na povremene izložbe puno više daje nekoj i naglaska i na dizajn i na različite, ne znam, možda različite iskustva posjetitelja, dok stalni postav je dosta onako malo više statičan i dugotrajan, pa se rijetko i mijenja, što možda ne bi trebao biti slučaj. Međutim, danas sa digitalnim tehnologijama je moguće ga nadograditi i omogućiti nekakva nova iskustva, a o tome ću kasnije. Ono što je bitno za oblikovanje nekakve izložbe je naravno znanje o predmetima i kako se oni komuniciraju. I sad kustosi, naravno, kako se 20-30 godina, pa i 2 godine, nije bitno, bave predmetima, bave se na jedan način. I to su, stvaraju se zbirke, one imaju svoje specifičnosti i istraživanjima svoje specifičnosti, pogotovo dokumentacija. Međutim, kada dođe do izložbe, onda je pitanje kako zapravo to znanje prenijeti posjetiteljima. Iz toga bi svaka izložba trebala, uključujući stalni postav, imati taj neki komunikacijski cilj. Što mi sada želimo prenijeti posjetiteljima? I naravno svi u startu kažu, ili možda kažu, da je stalni postav nešto, pokazat ćemo posjetiteljima što je naš muzej putem muzejske građe i naravno on se razlikuje od nekih drugih muzeja, međutim tu nekako možda kao da priča stane. I današnji nekakav trend u muzejskoj komunikaciji, odnosno u interpretacijskim planovima, je da se uvijek zamisli nekakva ili rečenica ili nekakav misao, nekakav koncept, što sada mi želimo tom izložbom poručiti posjetiteljima. I naravno da to uopće nije lak zadatak. Međutim, to je na razini cijele izložbe ili postava. Postoje naravno i dijelovi izložbe koje mogu imati pak svoje komunikacijske ciljeve i načine na koje oblikuju iskustvo posjetitelja, pa čak onda naravno do i specifičnog izloška. To ću vam u primjerima pokušati nekako ilustrativno predočiti. I naravno kad govorimo o muzejskim zbirkama, svima vama, budući da ste muzealci, će pasti nešto ovog tipa na pamet, kako si predočiti zbirku. I oni koji rade u muzeju, to im je sasvim logično. I kada dođu na primjer na izložbe koje ovakav tip imaju, ovakav koncept imaju, ništa neće biti tu čudno. Međutim, kad bi se recimo nekakav obični korisnik pitao da on organizira svoj svijet, na primjer u domu, onda bi to možda izgledalo ovako i naravno da svi, nadam se, ili barem većina, nema ovakve domove i da nije baš ovako razmišljeno. Naime, ovo je jedna provokativna izložba bila u Arheološkom muzeju u Stockholmu, gdje su pitali posjetitelje kako izgleda vaš svijet, odnosno kako vi organizirate svoj svijet kao obični ljudi. Naravno, ne, nije bilo na ovakav način. Tako da, tu postoji velika razlika između toga kada se izlažu predmeti po principu izlaganja zbirki
velike diskrepancije između toga kako posjetitelj promatra svijet i kako poznaje prošlost i kako se s njome povezuje od toga kako muzeji zapravo bilježe trodimenzionalni svijet i nekakvu prošlost, ajmo reći. Ne nužno prošlost, nego kako povezu prošlost i sadašnjost. I to je zapravo sličan princip te taksonomije koje se onda mogu pronaći u velikom broju muzeja i naravno to uopće nije ništa čudno. Međutim, kao što rekoh, posjetitelj koji dođe u prirodoslovni muzej, na primjer u Londonu, moći će uživati ako je ornitolog, ako mu ove, ne znam, veliki broj ptica u ovim izložbenim dijelovima ili nekim segmentima, ako ga upućuju na različite, ne znam, tipologije, ako on to zna prepoznat. Međutim, posjetitelji koji nemaju to znanje, nemaju znanje te discipline i nisu uopće proučavali niti ptice, niti druge vrste životinja, zapravo mogu svesti svoje iskustvo na to da promatraju pticu po sebi, da eventualno uspoređuju kakva ova ima perje, kakav je kljun, boje i ostalo. I tu zapravo nekako onda to iskustvo staje. To me dovodi do vrlo bitne stvari i ovo su sada već nekakve teorije koje su vrlo praktične zapravo i izrasle iz više od 20 godina istraživanja posjetitelja. Jedna od njih je John Falk i Lynn Dierking, ono na što zapravo znači to muzejsko iskustvo za posjetitelja, u konačnici i za muzej. To znači da postoje tri, barem ovdje kako oni donose, tri konteksta, odnosno fizički kontekst, to je taj muzej u totalu od prostora do predmeta, interpretativnih legendi, do svih vrsta odnosno medija koji interpretiraju predmet, uključujući i digitalne. Zatim je nužno obratiti pažnju na tog posjetitelja što on donosi sa sobom, jer će njegov doživljaj tog fizičkog prostora i predmeta i svih drugih medija ovisiti upravo o njegovim karakteristikama. Tako da recimo, što je naravno svima nama jasno, da će školarci imati posebna i očekivanja i iskustva od muzeja za razliku od stručnjaka, za razliku od možda obiteljskih posjeta. Zatim ljudi koji puno znaju o temama, o nekoj temi koja se predstavlja, će možda imati, ne možda, nego sigurno će imati drugčije očekivanje od laika koji potpuno ne zna ništa, nego eto dolazi nešto naučiti. Isto tako, postoji i ovaj društveno-kulturni kontekst. U muzej vrlo rijetko ljudi odlaze sami. Odlaze ili sa članovima obitelji, s prijateljima, partnerom, suprugom, unucima itd. Znači, samo iskustvo muzeja i način na koji oni promatraju te predmete, na koji, ne znam, se uživljavaju, će ovisiti o toj drugoj osobi. I vrlo često razgovaraju međusobno, dijele iskustva, komentiraju nekakve izloške itd. itd. Tako da i na to treba možda pri oblikovanju postava ili izložaka obratiti pažnju ili promisliti na koji način bi možda mogli potaknuti razgovor posjetitelja ili možda nekakvo introspekciju, recimo ako je pak riječ o individualcu. Tako da su to sve, to muzejsko iskustvo je zapravo na ovoj tromeđi između posjetitelja koji dođe u muzej, promatra, ono, nalazi se u nekom kontekstu svega onog što ga okružuje, znači uključujući i ljude. Ovdje inače stoji i jedan vodič kojeg sam ja sad izbacila, ali ne govorimo o vođenom posjetu, ali zapravo taj vodič je isto onda dio tog nekakvog na razmeđi između fizičkog i društvenog konteksta, jer ljudi kada dolaze u muzej
vrlo često uzimaju vodiča, međutim nije vodič jedini, tu je i, na primjer, onaj zaštitar koji, recimo, se može naći i dati neku informaciju, čak štoviše, bila sam na jednom predavanju kolege iz Berlinskog muzeja gdje oni posebno obučavaju zaštitare i traže specifične kompetencije pri zapošljavanju jer ih uključuju u vodstvo, uključuju ih u taj razvoj publike u odnos s posjetiteljima. Znači, vodiči, zaštitari nisu više, ili čuvari nekakvi, nisu više osobe s koje samo govore nemojte govoriti i nemojte dirati, nego ih zapravo i animiraju. Tako da je jako bitno onda i koga zapravo sretnete u muzeju. No, budući da to nije današnja tema, ne bih više o tome. Zapamtite si zapravo ova tri konteksta jer će se oni pojaviti i kasnije, a i u sljedećem mom slajdu koji se tiče korisničkog iskustva. Znači, na temelju tog specifičnih osobnih karakteristika i razloga zašto neko dolazi uopće u muzej, te kako se ponaša u muzeju, John Falk, jedan od ovih autora koji je i iznio tri ova konteksta, kategorizira ovako neko posjetitelje. Znači, profesionalac ili hobist, to je ono, vi ste profesionalci. Kad vi dođete u neki drugi muzej, zapazit ćete stvari koje možda laici neće. Ne? I ako odete u muzej koji se bavi istom vrstom građe kao i vaš, tu ćete imati jako veliko znanje i nećete uopće ići tamo čitati nekakva objašnjenja za laike, nego ćete promatrati isključivo predmete, možda nekakve datacije na predmetnim legendama. Znači, vaš interes će biti potpuno drukčiji i vi ćete potpuno drukčije promatrati i imati iskustva od laika. Znači, hobisti su naravno na nižoj razini od stručnjaka, međutim, isto tako mogu imati jako veliko znanje o temi. Istraživači ovdje ne označavaju tipa znanstvenike ili stručne istraživače, nego oni koji, to su više ovi tragači, koji posjećuju muzej zbog znatiželje ili općeg interesa za temu. Znači, ajde, idemo vidjeti, ovo mi zvuči zanimljivo, idemo vidjeti o čemu se tu radi. I to je, recimo, takva vrsta posjetitelja, ako je dobro promovirana tema, ako postoje nekakve zanimljive fotografije, nekakvi zanimljivi izlošci, onda će ih oni privući. Tragač za iskustvom pak je ona jedna malo površnija kategorija muzejskog posjetitelja koji, kao što ovdje piše, sakuplja iskustva, ono ide dobiti iskustva, kako bi mogao reći da ih ima. Recimo, turisti vrlo često odlaze posjetiti muzeje, pogotovo razvikane muzeje, kako bi mogli reći da su bili tamo, jer, ne znam, ako odete u London i ne odete u British Museum, onda kao da valjda niste bili u Londonu ili Pariz, ili Louvre u Parizu. Međutim, to se isto tako može dogoditi neovisno radili se sad o nekakvom svjetski poznatom muzeju, ali kao idemo u muzej jer je to dio kulture nekog grada pa ćemo ga posjetiti. Duhovni hodočasnik posjećuje muzej radi nekakve kontemplacije. Uživa u predmetima, uživa u atmosferi, u nekakvom možda dizajnu, u ljepoti postava, kako bismo rekli. Isto tako se divi predmetima, jako ga fasciniraju možda nekakvi najstariji, najvrijedniji predmeti i ostalo. I ova zadnja kategorija je pomagač i odnosi se na ovaj društveni aspekt. Znači, ljudi kada dolaze u muzej s nekim, pa će tako roditelji ili djedovi, bake ići u muzej s djecom, pa će možda neko, ako vam dođe u posjet, ćete ih odvesti u muzej, čisto da vam pokažete što vaš grad nudi od kulture ili
ne znam, što eventualno se može naučiti o nekom gradu, o nekakvom aspektu kulture, nije bitno. To je jedan pristup. I sad, kad biste sjetili nekih od vaših prijatelja koji nisu stručnjaci u muzeju, a odlaze u muzej, vjerujem da biste ih mogli nekako svrstati po ovim kategorijama. Znači, ove kategorije su proizašle iz istraživanja motivacije i kako neko onda stječe iskustvo, ne? Kako on koristi muzej. I ovo je primjer jednog muzeja i njegove, ću koristiti jedan tržišni pojam segmentacije, znači grupiranje osoba prema tim nekakvim načinima korištenja muzeja. Tako da uz ove vrste posjeta koje ovdje muzej je segmentirao, odnosno upoznao je svoju publiku, da tako kažem, i ovako ih je podijelio preko posjeta, u zagradi su te kategorije ljudi. Znači, turistički posjeti koji mogu biti tragači sa iskustvom, isto kao i nekakvi dnevni izlazci koji mogu biti ili pomagači ili tragači sa iskustvom, ovisno o tome kakav je, što će se tamo činiti. Nekad jednostavno ljudi odu u muzej samo da bi ispunili svoje vrijeme, pa dođu tamo, pa ne znam, malo obiđu postav, ali onda, ne znam, sjednu u kafe, pojedu si nekakav kolač i to je način provođenja slobodnog vremena. Bilo bi divno kad bi više naših ljudi tako provodilo slobodno vrijeme. Zatim je tu samo usmjereni razvoj, stručni posjet, uživljavanje izloške u temu, dnevni izletnici s djecom, obiteljsko učenje. Svaki muzej zapravo bi mogao stvoriti nekakve kategorije posjetitelja i one bi se možda razlikovale od ovih ovdje. I zato je bitno da svaki muzej svoju publiku upozna, jer ne idu svi u sve muzeje i isto tako ne rade u tim muzejima, ne ponašaju se, odnosno ne koriste taj muzej na iste načine. Ono što je ovdje bitno za ovu temu jest da su, da je taj muzej, riječ je o Imperial War Museju u Londonu, da je on pokušao na temelju ovih kategorija promisliti kako ciljano oblikovati fizički kontekst za iskustva koja su specifična ovim skupinama ljudi. Tako da su oni to odredili, znači definirali su što sad je to bitno ljudima koji traže informaciju, koji su istraživači, koji su, recimo, uživljavaju se u izloške i teme itd. itd. I zapravo onda stvorili ovakav nekakav kratki opis što bi to trebao taj fizički kontekst ponuditi. Znači, fizički kontekst, ponavljam, je i fizički, znači prostor samog muzeja, koliko je on ugodan, koliko je lako prohodan, koliko su dobro označeni toaleti, koliko su ta nekakva vodstvo kroz sam prostor pomoću različitih vrst signalizacija, od onih gdje treba skrenuti do onih naslova možda nekakvih izložbenih cjelina itd. Pa do sve do interpretacije. Koliko su slova čitljiva, koliko su dugački tekstovi, koliko su informativni, ne? Jer neće svi zahtijevati istu količinu informacija, niti težinu sadržaja. No, budući da se ovo snima i da će biti, pretpostavljam, stavljeno na MDC-ov YouTube kanal, ja neću sada i čitati, možete to kasnije onda konsultirati ako vas zanima ovu tablicu. Drugi pristup pak konceptualizaciji iskustva na izložbi
je razvio institucija Smithsonian u Washingtonu, isto tako nakon niza godina istraživanja. Naime, ovako veliki muzeji, naravno da se to ne može baš očekivati od naših muzeja, ali ovako velike institucije imaju specifične odjele za istraživanje posjetitelja i općenito korisnika, ne samo onih koji posjećuju muzej. I na temelju niza istraživanja zapravo i mogu ovakve modele razvijati. Ono što je za nas dobro, što bi takvi modeli mogli biti primijenjeni kod nas, uz nekakve isto sitne, kažem sitne, ne mislim ovako opsežna, dugotrajna istraživanja kod njihova, nego recimo nekakve možda kratkotrajnija. Ali uz pomoć ovakvih njihovih okvira. Oni su, dakle, kategorizirali, reći ću, ljude, posjetitelje prema iskustvima i ono što posjetitelji, što ih zadovoljava, što ih privlači, kakva vrsta sadržaja. Znači, to su prvenstveno ljudi koji su više orijentirani na koncepte, znači činjenice, sadržaj logički, apstraktni sadržaj, nešto što se klasificira, kategorizira. To su ljudi koji će vjerojatno uočiti možda nekakve cjeline u sadržajima. Naime, mi mislimo da je naš koncept izložbe, postava, kako god ga nazvali, nešto što se odmah u startu vidi, međutim vide ga stručnjaci. Posjetitelji kada dođu, pogotovo ako je bogat prostor i ako je izdizajniran prilično bogato, onda se ti koncepti puno teže uočavaju nekom ko nije već, nema izoštren taj osjećaj. Pa će recimo posjetitelji koji su u tome skloni, možda moći na nekakvoj generalnoj razini vidjeti kako je organiziran postav, ali zapravo ono što je najbitnije je da će sadržaj koji tamo nađu, da će im to biti zanimljivo. Ne? Sad su tu moguće, kada govorimo o nekakvim specifičnim izložcima, periodizacije različite, klasifikacije itd. itd. Znači, to je nešto, to su oni logički mozgovi. Postoje ljudi koji su privučeni ljudima. I ja bih rekla da to možda kod nas u muzejima nekako najviše nedostaje. Ta emocija. Priča koja će posjetitelja nekako povezati sa doživljenim u prošlosti. I naravno, ako imate jako ono, udalje predmete koji su iz daleke prošlosti, da je to puno teže napraviti. Međutim, isto tako je to moguće u zadnjih 50 godina, koji naši postavi do duše jako slabo pokrivaju, moguće je temeljiti te priče na tim svjedočanstvima. I to recimo etnolozi rade sa svojim kazivačima, kad imate na postavima onda živi glas, čujete i akcent i način govora, jel? I čujete tu neku živu riječ. Međutim, može se to ću vam pokazati i kroz nekako tekst i kroz način interpretacije možda napraviti tu poveznicu sa življenim, s nečim ljudskim. Postoje dakle treća kategorija ljudi koji su jako privučeni samim predmetima, njihovom vizualnim jezikom cijelog postava, estetikom, načinom izrade, nekakvim detaljima i slično, i oni se onda vrlo često usredotočavaju na same artefakte, manje su im bitne informacije, objašnjenja, kao što su to recimo ljudima koji vole koncepte. Znači, to je nekako više interpretacija je više vezana uz ljude koji su orijentirani na koncepte i na druge ljude. Utjelovljeno iskustvo je, neću baš reći jako recentno, ali prilično recentna kategorija, pogotovo zato što
kroz dizajn i kroz svijest o tome da mu spoznajemo kroz druga osjetila, se sada stavlja naglasak i na te različite osjetilnosti. Ne? Kretanje, pokretanje nečega, ta interaktivnost koja se manifestira tako da se da nešto uzimamo u ruke i mijenjamo, okrećemo, otvaramo, do mirisa, svjetla, zvuka. Svi ovi aspekti zapravo stvaraju i nekakav ugođaj i mogu jako puno pridonijeti značenju. Tako da i utjelovljeno iskustvo je to nešto što je jako bitno. I pretpostavljam opet da bi, kad biste vi promislili o tome kao stručnjaci, kad odlazite negdje u muzej koji nije baš isključivo vaše područje, na koji način se onda, što vas zapravo od ovih kategorija najviše privlače? Vjerujem da biste svi nekako mogli ovdje pridružiti nekoj od kategorija. I još jedan, ovaj zadnji, koji ću vam pokazati od pristupa oblikovanju, ili zapravo to način promišljanja o načinu na koji posjetitelji stječu specifična iskustva, nam daju Lord i Lord. Vjerojatno čuli ste za te autore koji puno tih priručnika rade za izložbe, od planiranja, upravljanja, izlaganja, edukacije. Njihove knjige imate i u MBC-u. Tako da nije loše da vi koji ste zainteresirani da malo prolistate njihove priručnike. Stvarno jako puno vrlo praktičnih primjera i daju i predlažu i na vrlo konkretnim primjerima obrazlažu ove svoje nekakve poteze. I to su stručnjaci koji rade, koncipiraju izložbe i rade interpretativne planove, tako da imaju jako puno iskustva. Oni pak kažu da oni razvijaju, recimo tako, ili na temelju svog vlastitog iskustva iznose ovih 5 pristupa oblikovanju tog fizičkog konteksta za specifična iskustva. Prvi je kontemplacija i tu je najčešće riječ zapravo o nekakvim umjetničkim izložbama. Ne uvijek, ali najčešće. Gdje je estetski objekt, on je izvor nekakvog promišljanja, upoznavanja sebe, kontemplacije itd. itd. U muzeju suvremene umjetnosti čak su, budući da se te riječi suvremene umjetnosti, čak su i djela baš posebno smišljena da proizvode takvu vrsta iskustva, a kažem i sam fizički kontekst, odnosno prostor muzeja i pojedina djela mogu pridonijeti tome. Tako da kada imate djela, umjetnička djela odvojena i na primjer neku klupicu ispred njih, ona ta klupa ili pogotovo ako je nekakav udobni naslonjač, što se sad sve češće pronalazi na umjetničkim postavima, onda skoda vas poziva da dođete, sjednete, opustite se i uživate u tom nekom estetskom prizoru. Shvaćanje je značenja predmeta u kontekstu ili u odnosu na temu, i to je uglavnom, to su ovi koji traže kontekst, nekakav koji traže objašnjenje, koji traže povezivanje s ljudima. Shvaćate ga ne samog za sebe predmet, nego kroz različite poveznice s drugim predmetima, kroz poveznice s ljudima, s nekakvim događajima, na primjer. I najčešće, govorim opet ne isključivo, ali najčešće, je takva vrsta iskustva prisutna u kulturno-povijesnim muzejima, arheološkim, iako doduše arheološki muzeji, budući da imaju estetske objekte, mogu isto tako i taj kontemplativni pristup primijeniti, ali recimo da su kontekstualizacije iskopina ili načina korištenja predmeta isto tako prilično prisutne. Povijesni muzeji naravno
pa onda i prirodoslovni muzeji, vidjet ćete primjere, pa i u konačnici i tehnički. Otkrivanje je odnos predmeta u nizu ili skupini i to vam je ona klasična nekakva taksonomija koju sam već na početku pokazala kod prirodoslovnog muzeja u Londonu. I takvo iskustvo je najčešće primjereno za one koje poznaju temu, znači to su ovi stručnjaci ili hobisti. I otkrivanje se u postavima, odnosno ta vrsta iskustva, se sada nekako uvlači u stalne postave kroz ove otvorene depoje. Ne, pa vi onda možda prostor gdje inače je depo, pa se jedan dio otvori, to možete napraviti, ali isto tako i u sklopu ovog klasičnog postava postoje dijelovi koji onda mogu imati taj nekakav kao neki mini otvoreni depo za stručnjake koji bi rado htjeli proučiti predmete u svojim nekakvim kategorijama. Interakcija, kao što sam i sad malo prije kod kod ovog Smithsonianovog modela pripomenula, to je ta potreba kretanja, ne nekakav kinestetičan simulans, znači da nešto odižete, da nešto radite. I to naravno svaki put kad spomenemo interaktivnost, odmah nam padne na pamet nešto za djecu. Čak sam na vijestima čula da se interpretacijski centar Medvedgrad otvorio i kažu da je jako interaktivan postav, što znači kao da su dobrodošli i najmlađi. Međutim, kod generalno istraživanja korisnika, interakcija nije bitna samo djeci, nego i odraslima. I čak što više, pogotovo u ovoj skupini koji su rođeni u digitalno vrijeme, znači digitalni resursi koji se nađu tamo, da se nešto tipka, da se nešto lista, su jako isto bitni i poticajni. Mislim, ti ljudi, svi mi koji živimo uz sve veći prinos digitalne tehnologije, smo zapravo naučeni na takve stvari, tako da ne treba interakciju nužno vezati uz djecu. Ono što je jako bitno, da ta interakcija ne bude samo nešto otvori i onda da se ne dobije ništa novo. Znači, ovaj hands-on je termin koji sugerira da se nešto radi, međutim, ono što je bitno razlikovati između interakcije i interakcije koja dovodi do nekakvog značenja je da mora biti uključen nekakav sadržaj koji će natjerati ljude da promisle, da ih potaknu na daljnje istraživanje, odnosno ovaj mind zone, znači da i um bude angažiran, a ne samo ruke. Tako da kod izrade bilo kakvih izložaka koje su interaktivni, uključujući i digitalne, nije više dovoljno koristiti nekakav drag drop ili ne znam, povlačenje, spajanje ili listanje. Kada se lista, dobiva se samo novi sadržaj. Međutim, s tim listanjem možda ne bi bilo loše da se dobije i nekakvo novo iskustvo. Odnosno, neka nova spoznaja, a ne samo novi sadržaj. Peta i vrlo friški pristup u koncipiranju izložbi je participacija. I vjerujem da isto tako po različitim natječajima za financiranje isto vidite tu neku kategoriju, da su participacija u umjetnosti, kulturi sa specifične skupine posjetitelja, participacija kulturi bitna generalno u društvu. Sve je nešto participativno, međutim, vrlo malo toga zapravo je stvarno participativno u muzejima i pogotovo na postavima. Tako da je ova participativnost tu bitna zato što su tu značenja ne stvaraju samo
muzejski djelatnici, nego postoje prostor u kojem vi tražite posjetitelja da on nešto napiše, doda, komentira, nešto učini da bi, da bi se, ne znam, njegov glas čuo i slično. Ne mora nužno biti samo verbalno, može biti i putem fotografije. Pokazat ću vam na primjeru kako su to neki muzeji učinili. I tu se stvari, znači on sam stvori nešto, nekakav sadržaj, koji onda bude vidljiv za sve druge posjetitelje. To je ta participacija. Inače, ako posjetitelj samo nešto odabire na već unaprijed zadanom sadržaju, to je jednostavno interakcija. Znači, interaktivno mi možemo nešto pritiskati, odabirati sadržaj koji mi želimo, međutim, ne donosimo ništa novo. Mi kao posjetitelji ne stvaramo nikakav sadržaj. U trenutku kada mi stvaramo sadržaj, mi smo onda u tom participativnom odnosu. Međutim, ne mora nužno biti na izložbi ta participacija, može biti prilikom koncipiranja izložbe. Kao što sam rekla za ovaj ljudski glas koji etnolozi imaju i vrlo često koriste, pa čak i povjesničari sve više, ali još nimalo toliko često kao etnolozi, odnosno antropolozi, to je uključivanje sadržaja laika ili njihova viđenja ili njihova razmišljanja ili njihov način života u sam koncept izložbe. I to ću vam pak pokazati na par primjera. To nas sve dovodi do evaluacije. Znači, svi ova istraživanja korisnika do sada su zapravo na neki način bila i evaluacijska. I sa tim okvirom koji su strani istraživači već iznijeli za nas na temelju njihovog dugogodišnjeg iskustva, se zapravo mogu planirati i vi možete planirati onda pogotovo preliminarne evaluacije, u konačnici i formativne. Što je sad preliminarna i formativna evaluacija? Ja ću vam zapravo pokazati sve faze evaluacije. Znači, preliminarna ili prethodna evaluacija, na engleskom je to front end, je traženje korisničkih, odnosno onih koji možda su tek potencijalni posjetitelji, traženje njihovog viđenja na nekakvu vašu ideju. Znači, pri razvoju koncepta vi njih konzultirate i pitate ih o ono što vas već zanima. Najčešće su to nekakva testiranja onih koncepata koje ste vi već imate u glavi i stavili ste si na papir i onda idete pitati posjetitelje kako se to njima čini, što oni očekuju od toga, na kakav način bi se to moglo razviti i tako dalje. I tu su informacije, na ovoj lijevoj strani su informacije koje zapravo dolaze od posjetitelja, a na ovoj desnoj strani onda od to zapravo ono što muzej radi. Analizira sadržaj i onda ponovo prerađuje i šalje u druge korake. Znači, nakon što ste konzultirali posjetitelje ili potencijalne posjetitelje na temu vašeg koncepta, koji je tek koncept na papiru ili u slici, nije bitno, znači u slovima ili slici, nije bitno kako je koncipiran, vi zapravo onda na temelju toga njihovih odgovora stvarate sebi nekakve ciljeve, jer su vam oni, na primjer, rekli, shvatili ste iz njihovih odgovora da ono što ste si vi zamislili ne funkcionira, da to nije dovoljno jasno, da to nije, ili da recimo svi znaju već o tome. Bio je jedan primjer američkih istraživača koji su u povijesnom muzeju radili izložbu i namijenili se srednjoškolcima i onda su to testirali sa srednjoškolcima i pitali, onda su im srednjoškolci rekli da im je jako dosadan koncept jer previše slijedi udžbenik. Ne? To već imaju u školi, to im uopće nije interesantno zašto bi dolazili. Ne? Tako da su onda promijenili koncept s nekakvim
možda komentarima ili sugestijama koje su im ti srednjoškolci dali. I nakon te preobrazbe zapravo postavljaju se ciljeve i zadaće i sada već se to počinje oblikovati izložba. Znači, rade se interpretativni tekstovi, odabiru se, već postavljaju se predmeti u prostor, rade se prvi koraci u dizajnu. I zatim, kada je to već negdje ne potpuno implementirano, nego opet na nekakvom, nešto na papiru, nešto pak u prostor, znači odredio se prostor, odredilo se putanje, tu onda možete pozvati na ovom stupnju posjetitelje, potencijalne posjetitelje, na formativnu evaluaciju. I formativna evaluacija je zapravo ona koja ispravlja na neki način ono što ste vi učinili, napisali, ili možda proširuje, ili u konačnici kaže, posjetitelji kažu, ne, to je to ok. Znači, opet je to faza testiranja. Pa primjerice, znači, napisali ste tekstove interpretacijske i pozovete skupinu ljudi da evaluirate te vaše tekstove. Naravno, vi to možete, ne mora to biti na Capafixu, već postavljeno u prostor, možete to i nekak, na nekakvom papiru isprintati, ovisno o tome što testirate, ali recimo ako testirate jasnoću sadržaja, nekakvu razumljivost, onda to možete isprintati na A4 papiru i jednostavno nekome dati ili u konačnici zalijepiti na zid na papiru i to onda evaluirati. Vidljivost slova se može isto tako, znači sve položaj u prostoru, koliko je prostor ima za grupu, za grupe ljudi, recimo to znam da kod nas kako su prostori jako mali za izložbe, pogotovo ako je riječ o povremenim izložbama, a najveći broj nekak posjetitelja dolazi u grupu, pogotovo školske grupe, vrlo često se zna dogoditi da je jako teško dovesti veću grupu. Ne? Pa je i to isto način na koji se može eventualno testirati u nekoj poodmakloj fazi, ali ne u potpunosti dovršenosti postava. I zapravo onda se dolazi do konačnog nacrta ili dizajna i implementira se sve kako bi se izložba mogla otvoriti. I ovo je sada jako možda bitan, ali ne ključan potez da se napravi ova remedijalna, odnosno korektivna evaluacija, gdje tipa tjedan dana prije otvorenja pozovete nekog ko nije radio na izložbi da dođe i samo prođe kroz izložbu. Jer se onda mogu uočiti nekakve greške ili nedostaci koji se mogu zamijeniti u tih tjedan dana. To nisu, znači, to ne može biti ništa veliko i značajno da se promijeni cijeli postav, nego tip feleri možda na legendama ili nešto negdje nedostaje legenda i tako dalje. No, naravno, za to se treba izložba postaviti tjedan dana prije, jer ako se legende lijepe sat vremena prije otvorenja, onda nema baš prostora za korektivnu evaluaciju, no to je pak otvara drugi, potpuno drugu temu i to koliko vremena uopće ima za postavljanje izložbe. Tako da znam da je to bolna tema, pa onda neću o tom previše. Sumativna evaluacija je u konačnici, znači kada se izložba otvorila, ljudi posjećuju, onda vi posjetitelje ispitujete o načinu, o zadovoljstvu, o načinima ponašanja, ne morate ih ispitivati, možete ih pratiti i bilježiti, možete ih prije posjeta nešto pitati pa to usporediti s onim nakon posjeta ako želite, na primjer, vidjeti koji elementi u postavu su najposjećeniji, iz čega su ljudi najviše naučili nekakvih informacija, to je ta neka usporedna metoda, znači možete zapravo
procijeniti kako je vaša izložba, koji efekt ima, je li uspješna i tako dalje. I ta sumativna evaluacija zapravo isto može biti jako dobra na stalnim postavima, jer vam može dati neke početne, mislim, za trenutni stalni postav neke završne misli, ne, kako taj postav funkcionira, a ako planirate novi postav, one vam, ta iskustva mogu biti dobra podloga za sljedeću izložbu, odnosno za taj novi postav. Jer ćete, naravno, prakse koje su dobre i koje posjetitelji vrednuju kao uspješne i kao njima bitne, da ćete to zadržati onda u novom postavu. E sad, zašto se evaluira? Evo, neki od razloga, to su samo neki od razloga, da se identificira publike, tko posjećuje, tko ne posjećuje, odnosno najbitnije ovo je razlozi neposjećivanja ili ti pak razlozi posjećivanja, jer ova identifikacija publike mora nužno ići i sa ovim drugim, jer ako identificirate tko ne posjećuje, onda je normalno da ćete vidjeti i htjeti znati zašto ne posjećuje i pokušati promijeniti nešto u programu ili u ophođenju s korisnicima, šta god u ovom slučaju u izložbi, nešto što bi njih onda potaknulo na posjećivanje. Zatim očekivanje i potrebe posjetitelja i potencijalnih posjetitelja. Či nešto, ako već dolaze u muzej, možda imaju nekakve primjedbe na vrstu sadržaja, na način na koji je komuniciran sadržaj, pa se to može popraviti. Zatim su tu preference određenih iskustava i to vrlo često se pokazuje u različitim anketama koje provode, pa sad sve veći broj muzeja, da nedostaje te interaktivnosti. Ne? I tu se vidi da nisu samo djeca koje vole interaktivno, nego i odrasli. Znači, puno, puno više se interaktivnih elemenata primjenjuje u interpretacijskim centrima nego u muzejima. I sad, naravno, da će se reći da su to interpretacijski centri novi, i da je onda to sve financirano, pogotovo ako su financije iz Europske unije, pa su to onda prilično izdašne svote. Međutim, da nešto bude interaktivno, vi ne trebate zapravo puno novca. Jednostavno se mogu napraviti od komada kartona i papira nekakve, i od kolaža čak, nekakve stvari koje mogu posjetitelji pokretati, okretati i tako dalje. Ponašanje tijekom posjeta, odnosno način na koji se stječu iskustva na sadržaj druge ljude, to su vam recimo to čitanje legendi, koliko se ljudi zaustavljaju pred nekakvim određenim predmetom, koliko dugo zapravo su u komunikaciji s predmetom. Pa ako imate, to je recimo Britanski muzej radi, kada, naravno, veliki muzej, oni imaju naravno edukativni odjel koji onda i to radi. Znači, postave ljude u prostoru i promatraju gdje se ta silna rijeka turista, doduše, na kojim predmetima se zaustavlja, ne, najviše. I onda su, kako su dugi, ne znam, niz vremena to pratili, recimo kroz godinu dana, nije bitno, su shvatili da su najrazikaniji predmeti najposjećeniji i onda su dodatno naglasili one predmete u stalnom postavu koje se vrlo često preskoče. I naravno, onda je tu se upregne i svjetlo i možda izolacija predmeta da se naglasi u prostoru, različite, ne znam, te tekstualne legende. Znači, da nekako privuku pažnju. Znači, to je jedan od načina na koji možete evaluirati ponašanje. Isto tako možete vidjeti koji je trend, na primjer, na stalnom postavu trenutnom, koji je trend i koji su predmeti koji su najprivlačniji i jednostavno u novom postavu
napraviti nekakvi novi koncept, jer najvjerojatnije ovi koji su dugi niz godina privlačni velikom broju posjetitelja će i dalje ostati privlačni, a vi morate nešto onda učiniti da i neki drugi postanu, dođu u fokus, ne? Jer su naravno i oni bitni. Samo je važno odrediti na koji način će se to onda napraviti. Reakcije korisnika na predložene sadržaje, to je nešto što smo već spomenuli u ovoj preliminarnoj evaluaciji, ali o tome sada malkice konkretnije još. Znači, kada pozovete posjetitelje ili potencijalne posjetitelje, možda one koje definitivno ne idu u muzej, pozovete ih pa ih malo ispitate o tome, o njihovim percepcijama muzeja i kako to onda možda promijeniti. Neka od pitanja su, mogu biti koliko je poznavanje teme koju ćete predložiti, koji predmeti prijedne pažnju, bilo bi dobro da možda imate nešto već pripremljeno ili ono što sam rekla na stalnom postavu koji je trenutno, da se detektiraju. Zatim, koliko je znanje predmeta, ovdje je znanje, ne poznavanje koliko generalno znaju, nego koliko baš znaju o tome, što se očekuje vidjeti, odnosno što oni očekuju vidjeti, što očekuju naučiti i doživjeti, na koje načine očekuju to naučiti i doživjeti. I tu je možda jako bitno napomenuti da ljudi koji ne idu često u muzeje, da zapravo neće znati odmah reći što žele, jer nemaju nekakvog komparativnog iskustva. I to je vrlo zanimljivo sa ovim mlađim osobama, na primjer srednjoškolcima, i pogotovo strukovnih škola koji puno rijeđe dolaze u muzej nego gimnazijalci, ali rijeđe i putuju. I bilo je zanimljivo, ja sam imala prilike istraživati srednjoškolce u jednom muzeju gdje su onda svi, gotovo svaka osoba iz strukovne škole koji su išli u Zagreb, i dolazili su, znači to je škola koja nije u Zagrebu, dolazili su na izlet u Zagreb i svi su mi napomenuli kako im je super muzej iluzija. Ne znam da li ste vi bili u muzeju iluzije, sad ih ima po cijeloj Hrvatskoj, ali to je nešto što je isto tako jako interaktivno, zabavno. Sve drugo im je bilo, nije uopće bilo usporedbe. Tako da oni, ono što im se jako sviđa, će vam to reći kao nekakav komparativni primjer, ali neće tu sada biti nekakve puno veće razrade, razlikovanje jednog muzeja od drugog muzeja. Tako da mislim da to morate biti svjesni, da možda ne ispitivati što oni očekuju od muzeja, nego možda više koje su njihove navike generalno u životu, ne? Na što provode vrijeme, na koji način, na koji su tipovi ljudi. I ono što je Smithsonian zapravo predložio, da se nekako pokušate usmjeriti na iskustva koja su općenita ljudska. Ne? Jesu li to ljudi koji vole matematiku, na primjer, ili nešto, nekakve logičke zadatke? Igraju li sudoku ili, ne znam sada, Angry Birds ili što već od tih igrica? Jesu li društveni, jesu li empatični, povezuju li se s ljudima? Znači, tu biste mogli više izvući nekakvih informacija o njima i o njihovim doživljajima generalno, nego što ih postavite u situaciju da sada o konkretno muzejskom iskustvu govore. Od formativne evaluacije, jasnoća uputa, to je nešto što se može istražiti, uporabljivost interaktivnih izložaka, razumljivo sadržaja itd. da sada ne čitam sve. Jako je zanimljivo da recimo nisam čula da je neko ko od nas evaluirao korištenje, to jest tu razumljivost i lakoću korištenja vodiča. A ima ih sada dosta. Pogotovo ovih audio-vizualnih vodiča, to bi bilo jako zanimljivo evaluirati što posjetitelji kažu, ne, o tome. Doduše, to je nekakva sumativna više evaluacija, pogotovo ako su oni već u korištenju. Međutim, isto tako kada se rade audio-vodiči
i sva tehnologija zapravo koju vjerujem da ćete u nekom trenutku u vašim muzejima implementirati na stalnim postavima ili na povremenim izložbama. Nek vam ne bude teško pozvati pogotovo neke klince koji su jako vješti u tome, ali i oni koji nisu, da vidite ko se bolje snalazi, kome je zanimljivo, kome je više zanimljivo, možda će djeci, mladim osobama ovo biti super poznato, a vi ste ih taman namijenili za nekakve možda malo starije, za malo stariju populaciju. Dok se još proizvod radi, da tako kažem, dok je u procesu dizajna i izrade i naravno tu onda sudjeluju i kustosi i IT-evci, u nekoj fazi pozovite ono par skupina ljudi da to testira. To je nešto što je najnormalnija stvar u IT sektoru, u cijelom komercijalnom svijetu, tom, da se onda prije nego što se proda, da se implementira, prije nego što se implementira, da se testira, jer tada ćete odmah moći dizajnerima i IT-evcima reći što da promijene. A kasnije kad se to već bude u muzeju i kad se već oglasi da je spremno za korištenje, onda može biti kasno. Neke od metoda, ne neke, nego metode prikupljanja informacija koje su najzastupljenije su osim intervjui, ankete, to već znate. Ankete su kod nas nekako najraširenije, ali to su česti intervju. Međutim, isto tako možete raditi i promatranje. Promatranje, ako imate dobro postavljene kamere u stalnom postavu na kojem se vidi, vi možete zapravo gledati isto ono što su u Britanskom muzeju radili, mjerili koliko i gledali na koja se mjesta posjetitelji zaustavljaju. I to možete na daljinu odraditi. Možda čak i dati zadatak nekom od djelatnika tipa vodiča ili ne znam, zaštitari da to bilježe. Drugi način je sa sudjelovanjem, što znači da vi zajedno s korisnicima idete po postavu i tu ste uvijek blizu njih i komunicirate, vi ste zapravo dio njihovog iskustva. I dok oni to nešto rade, čitaju, tipkaju ili što već, i zapravo bilježite njihove reakcije, gdje im zapne nešto, jednostavno gledate što i kako oni koriste. I testovi, odnosno konceptualne mape koje mogu biti prije ili poslije, ili prije i poslije, je nešto što je dobro za evaluaciju nekakvog učinka. Ne? Koji je efekt poslije, koja je razina znanja poslije i tako dalje i tako dalje. Grupni intervju su jako, jako dobri za testiranje nekakvih novih koncepata i to je uvijek bitno odrediti koje skupine posjetitelja želite pozvati na istraživanje. I zašto konačnici. I ono što sam već i prije spomenula, da postoje razlika između tih prvih postava, ajmo ih nazvati prvi, jer u nekim muzejima i jesu prvi, ali u nekim muzejima 20-30 godina nije bilo postava, pa se onda sada rade nekakvi, recimo prvi. Kod njih je preliminarna evaluacija nešto teža. Formativna evaluacija je zapravo ista, kao i kod svih izložbi, jednostavno pozvati ljude da testiraju nešto što je u nekakvoj fazi izrade, dok preliminarna evaluacija kod ovih prvih postava, znači kod muzeja koji nisu do sada donedavno postojali i sada pripremaju postav, je malo nezgodna jer vi morate odrediti što oni znaju o temi. Recimo, Hrvatski sportski muzej mi pada na pamet sada. Što bi
sada preliminarnom evaluacijom mogli testirati nekakve teme, poznavanje sporta, način izlaganja i tako dalje. Kod novih postava, znači, koji se rade, a već neki postoje, znači postojeća izložba, onda može ono što sam spomenula, neke od rezultata sumativne evaluacije se pripojiti na preliminarnu i pogotovo onda još na formativnu za novu izložbu. Mislim da je to izvanredna situacija gdje možete puno informacija dobiti od posjetitelja, što im je dobro, što nije, što bi eventualno oni predložili za nekakvu daljnju razradu, na koji način bi se oni mogli uključiti, recimo. To je isto jedan od pitanja koja bi se mogla naći, jer sjetimo se onog participativnog pristupa koji je danas sve izraženiji i mislim da ćete definitivno dobiti bodove, barem na europskim projektima, ako uključite i taj participacijski okvir, jer je baština nešto što pripada svima i što bi trebali bismo svi uključiti korisnike, odnosno ja kao profesor na faksu uključujem studente u taj nekakav participativ, u nekako suradništvo, ne? I stvaranje sadržaja na zajednički način. Što ne znači da sada možete, naravno, to je kontroliran proces. Ne smije baš bilo šta stajati tamo, naravno, ali svi od vas koji imaju i koji vode ili imaju uvid u vođenje društvenih mreža, to je poanta, ne? Da se što više korisničkih reakcija dobije, da se angažira, da oni žele sudjelovati, da im to bude nekako i zadovoljstvo i privilegiji neki na neki način i da se osjećaju ponosno što uopće mogu pridonijeti muzejskom sadržaju. I ovo je nekakav vrlo samorazumljivo iz svega ovoga graf. Znači, znanje koje nastaje u muzeju i na temelju zbirki, znači to znanje koje komunicira muzej, se spaja zapravo sa tim i znanjem, i shvaćanjem, i potrebama, i očekivanjima posjetitelja u jednu cjelinu i na zadovoljstvo i institucije i korisnika. I to je moderiran zapravo pristup, gdje i prava, trebala bi biti prava nekakva razina suradništva, ne iskorištavački pristup i ne onaj kao prividni, sad ćemo mi ne znam, napraviti istraživanje samo da bismo rekli da smo napravili istraživanje, a onda te uvide koje smo dobili ćemo ignorirati jer oni nam zapravo nisu bitni. Znači, nema uopće smisla silne ankete provoditi ako sve ono što u anketama dobijete kao mišljenje posjetitelja u nekom trenutku ne implementirate, onda je to samo potrošeno vrijeme, možda novac. I ovo sada slijede nekakvi primjeri oblikovanja iskustva postavom. Znači, što se sada, na koji način se u prostoru muzeja oblikuje nekakav sadržaj putem različitih medija kako bi omogućio ta nekakva iskustva, različita iskustva za različite skupine posjetitelja. Ovo je jedan od ovako pojednostavljeni graf i svakako konzultirajte Barry Lorda i Mariju Piacente. Mislim da u MTC-u je ova starija verzija knjige gdje su Barry i Beth Lord, zove se Manual of Museum Exhibitions. Recimo, oni vam imaju jako dobro složenu tu strukturu. Ovo je moj samo pojednostavljeni prikaz, znači gdje postoji nekakva opća glavna tema, da li izložbe ili stalno postav, uopće nije bitno. Na stalnim postavima ta glavna tema nekako ko da malo izgubi, a dominantne su ove manje tematske cjeline unutar samog postava.
I sad, te podteme mogu biti na različite načine oblikovani za upravo za te različite iskustva, a isto tako i pojedinačni izlošci. Kad kažem izlošci, ovdje ne mislim, uglavnom se pod izložak misli originalni predmet, međutim, kako danas se više se koristi dizajn i različiti ti izlošci koji nisu originalni predmeti, ali funkcioniraju kao izlošci po sebi. To je recimo u znanstvenim centrima koji su pandane našim tehničkim muzejima. I zapravo tamo originalnih predmeta imate jako malo, ako uopće, nego su to posebno dizajnirani izlošci koji onda su interaktivni ili ukazuju, interpretiraju nekakvu pojavu više nego nekakav predmet. Tako da ja izložak koristim u smislu i originalnog predmeta, ali i svih drugih medija. Tako da svako od tih tema ili izdvajanje pojedinog izložka ili skupine izložaka mora imati, trebao bi imati nekakav komunikacijski cilj. Što sada mi želimo, odnosno kakvo iskustvo želimo oblikovati kod posjetitelja. Što je sad ta naša poruka i kako će ona utjecati na posjetitelja. Znači, bez obzira, to može biti i ono i dio, može biti i tekst u sklopu nečega. Uglavnom, više, evo ga sad na konkretnim primjerima, pardon, ovdje još samo da stavim ono što sam pokazala od pristupa oblikovanju iskustva i koji su jedni i drugi izašli na temelju vrlo dugogodišnjeg stručnog iskustva i istraživanja. Znači, ovo su sve kategorizacije koje su zapravo međusobno se mogu ispreplesti. Ne? Za kontemplaciju smo rekli da je ona više usmjerena prema predmetu, uživanju i promatranju predmeta samog za sebe. Ali isto tako otkrivanje koje ide na usporedbu različitih predmeta u jednoj kategoriji, znači to je usmjerenost možda na predmete. Usmjerenost na koncepte i ljude ide na to jest poklapa se s ovim shvaćanjem, ali isto tako i na interakciji. Kao što smo rekli, interakcija, zašto imamo interakciju ako ona nije korištena da se nešto shvati ili da se ima nekakav ili aha efekt ili wow efekt ili bilo što od tog tipa. Naravno, participacija koja ovdje kroz participaciju možete i imati konceptualan sadržaj, možete imati i povezivanje s ljudima, možete u konačnici i imati ovo utjelovljeno iskustvo kao interakciju. No, da ne duljim sad više, da ću pokazati niz primjera koji će vam možda malo bolje ilustrirati ovo što sam govorila. Znači, jedan klasični estetski pristup postavu i onaj koji potiče onu začudnost mjesta, koji privlači pažnju na pojedinačne predmete, koji kod posjetitelja traži da stane, da promotri, da uživa. Nema nikakve klupice do duše, onda se nekako ne sugerira dugo zadržavanje, ali recimo da zanemarite ovo sa strane, nego da imate samo ovaj centralni izložak i tu recimo ovako dvije, tri stolice, to bi već ukazivalo na to da pozivate ljude da sjednu i da u tišini promatraju ovaj predmet. Kod ovakvih nekakvih, ajmo reći, samih za sebe možda neestetskih primjeraka kakva bi bila umjetnost, ali isto je tako izdvojenih kapa vunenih iz Rijksmuzeja. Pardon, samo da se vratim i da kažem da je ovo fotografija iz Nacionalnog muzeja, arheološkog muzeja u Ateni. Ovo je Rijks muzej koji je izložio ove kape zapravo kao umjetničke predmete. Jer se po nekakvom etnološko-antropološkom
nahođenju bi ja rekla da je da su predmeti uvijek nekako kontekstualizirani, kojih je nosio, kako su nošene, što je nošeno uz te kape. Međutim, ovdje su kao nekakve male skulpture izložene i vi sada možete doći ovdje i ako imate samo jednu malu predmetnu legendu, će vam biti praktički iskustvo ono istraživačko ili predmetno da gledate, uspoređujete razlike u kapama, u oblicima i to je to. Međutim, kad imate interpretacijski tekst koji kaže da su 1980. godine arheolozi iskopali 85 grobova nizozemaca koji su zapravo bili lovci na kitove i radnici na bušotinama. Oni su umrli blizu Spitsbergena tijekom 17. stoljeća i sada opisuju kako su njihovi skeleti pronađeni, kako umotani, odnosno odjeveni u ove kape, gdje je svaka kapa individualizirana da bi se mogli prepoznati. Kako je zapravo tamo hladna klima, jako su odjeveni, puno odjeće imaju, samo im se oči vide. Te kape su bile jedini razlikovni faktor i zapravo vam govori tu dalje u tekstu da su njihovi skeleti pronađeni toliko odjeveni u zaštiti od jako hladne klime da su im se samo oči vidjeli. I sa tim tekstom koji zapravo vam posjetitelj kada ga pročita, on se putem njega može malo povezati sa tom situacijom, sa njihovim radnim uvjetima. Da je to bilo jako hladno, jako težak rad, da je pitanje ono zašto su umrli. Sad ja dalje nisam našla tekst o tome, ali zapravo kroz takvu neku informaciju vi posjetitelje postavljate u potpuno novo iskustvo, nego da je samo u vitrini ovakav niz kapa. Isto vrijedi za bilo koji drugu vrstu predmeta. Evo, recimo u Švedskom muzeju, Stockholmskom muzeju primijenjenih umjetnosti, što je vrlo često, pardon, ovo su moje fotografije i jako su veliki bili odrazi s druge strane u ovim staklima, pa onda postoji duplanje prikaza, ali nadam se da možete barem malo uočiti stolić, ne znam, posuđe za čaj, ovu nekakvu fotelju i druge predmete. Znači, to su ovaj nekakvi kontekstualni prikazi gdje stvarate male mini ambijente i naravno kao posjetitelj već na prvu, to su ti kontekstualni principi. Posjetitelj već na prvu si stvori nekakav ugođaj, nekakvog interijera, može vidjeti koliko je bogato to bilo uređeno, koliko je, ne znam, posuđe lijepo izrađeno ili ne, neko možda malo ima veće poznavanje će vidjeti otprilike iz kojeg je to razdoblja, ako ne piše i tako dalje i tako dalje. Međutim, opet tu taj nekakav interpretacija kad se ponudi, može dovesti do stvaranja iskustva, kao na primjer, prva rečenica je meni fenomenalna, zato što ne počinje sa čaj se uvozio u ne znam, Švedsku ili ova soba prikazuje ambijent jedne građanske obitelji, nego počinje popodne je. Egzotične nove arome se šire uglađenim domom. Ne? Vrijeme je čaju. On zapravo počinje kao nekakvo književno djelo koje kada čitate vas stavlja u tu situaciju, a završava da je ova žličica koja je ovako postavljena preko šalice, nam govori da je dama iz kuće upravo završila sa svojim čajem. Znači, oni su zapravo vas
privuku vas sa tom rečenicom da gledate gdje je ta sad žlica, ne, prema predmetu, i da se zamišljate već da je ta sad dama otišla iz ovog tu naslonjača, završila s pijenjem čaja. Znači, on nam tu nekakvu scenu malo oživljava, taj tekst. Ne. Tako da tom sad pokazujem primjere koje možda se malo promišljenim verbalnim izričajem možete stvoriti već kod umjetničkih muzeja, gdje je jako veliki naglasak na kontemplaciju, se sad nekako promišlja o tome kako te ljude angažirati na nekakva drugčija iskustva. I kao na primjer u Cleveland Art Muzeju imate digitalni resurs koji je osmišljen prilično, vjerujem da je i dosta skup. I zapravo ovdje stvarate pozu umjetničkog dijela i onda to se fotografirate se i onda se te fotografije objave i onda se ljudi mogu uspoređivati ko je najbolje odglumio taj lik. To je jedna skupa verzija nečeg što može biti i ono, na komadu papira napisano, pokušajte odglumiti ovaj umjetnički predmet. Ne? I sad ja vjerujem da neće mnogi od nas htjeti to, jer će im biti neugodno u muzejskom prostoru i tako dalje. Međutim, bit će i onih kojima će to biti zanimljivo. I dok to radi, dok se okreću i dok se pokušavaju nekako staviti u poziciju, će isto tako možda malo obratiti pažnju i na postavi, kako je to teško i možda neprirodno ili jednostavno, će konstantno gledati taj umjetnički predmet. Ne? I tu će se onda stvoriti nekako vrijeme i prostor komunikacije između čovjeka i predmeta. Ne? To su neke, naime, poziv na glumljenje predmeta nije ništa novo. To sam sretala i kod nas u muzejima, čak mislim da u Klovićevim dvorima čak bilo postavljeno i zrcalo, pa ste se mogli, ne znam točno koja je izložba bila, pa ste se mogli onda vidjeti kako glumite. Ali to se isto nađe negdje na nekakvoj povremenoj izložbi i onda nestane. Zašto se to ne bi, na primjer, nalazilo u stalnom postavu? Taj mala kratki poziv posjetiteljima da odglume, ako ne baš ovako razređena verzija digitalna koja vas odmah i fotka i uspoređuje s drugima i tako dalje. To je malo elaborirani moment. Evo, recimo, to je u istoj toj galeriji, samo je vas to poziva da napravite izraz lica kao na nekakvim umjetničkim dijelima. I naravno onda se fotografirate i tu onda imate svoje lice prikazano drugim osobama. I to je, ljudima je to zanimljivo. Ne? Zanimljivo je gledati kako su drugi to napravili. Dok to rade, isto tako moraju dosta pažnje obratiti na prikaz čovjeka ili nekog lika. I uglavnom, naravno, ovaj muzej je napravio evaluaciju i da ne mislite da sada apsolutno svi samo se prikače na taj ekran i da uopće ne gledaju druga dijela kao, na primjer, ova u pozadini. Ne, nije istina. Znači, samo 35% posjetitelja u umjetničkoj galeriji zapravo je koristilo ove digitalne alate. Znači, nije, digitalni resursi nije istina da ono potpuno odvuku pažnju od predmeta, jer naravno imate različite ljude, neki ne vole to, što je sasvim legitimno. One ko ne voli će ići promatrati originalno djelo, one koji se želi možda malo zabaviti ili na ovakav način iskusiti nešto će to raditi. Međutim, ono što je važnije, znači od tih 35% svih posjetitelja koji su došli u muzej, 35 je koristilo digitalni resurs. 75% od tih koji su koristili kažu da im je bilo puno zanimljivije promatrati predmet, da su se nekako mogli emocionalno spojiti s tim predmetom, ne, jer su kopirali emocije ili te poze i tako dalje. Tako da je generalno su ovakvi
kažem, možda ne nužno digitalni sadržaj, načine na koje se već može stvoriti nekako drugčije iskustvo za posjetitelja od samo onog gledaj ili čitaj. Naravno, kad je riječ o, sad sam na umjetničkim muzejima, ali bit će i drugih, naravno za one koji vole kontekstualizirati predmete, postoje digitalni također resursi sa, znači ovaj stalni postav, ovo su fotke na nekakvom tabletu koje onda možete poslušati priču o predmetu, gdje se predmet nalazio. Znači, to su različiti konteksti. Znači, nije samo ono striktno umjetnički prikaz, nego gdje je ta slika bila, koja je skica i tako dalje, tako dalje, da sada ne idemo u detalje. Isto kao i za djecu, i to je nešto što ponovo nedostaje u našim muzejima, ne samo u našim muzejima, generalno u najvećem broju umjetničkih muzeja, da recimo su jako rijetki sadržaji za djecu, pa je ovo jedan primjer iz Kunsthistorische sa gdje su čak prevedeni na taj nekakav hrvatsko-srpsko-bosanski jezik, jer su razmišljali o tome koje zajednice žive u Beču i osim Turske, koja je najbrojnija, dolazi ova naša, odnosno BKS, kako oni nazivaju. Uglavnom, to je najobičnija aplikacija koja je namijenjena za djecu i koju onda djeca mogu koristiti da stvaraju svoje nekakvo čudovište, da, ne znam, saznaju nekakve priče o predmetima i tako dalje. Naravno, tu je odabir predmeta i on funkcionira, ovaj digitalna aplikacija funkcionira kao vodič. Tako da ne morate imati osobe, nego i nekakve digitalne sadržaje, i ono što je zapravo super kod takvih sadržaja je da djeca kada prime to u ruke, neki su potpuno uronjeni u to, ali postoji i djeca koja kada dođu u neku prostoriju sa velikim brojem drugih predmeta ne gledaju, znači pogledaju što je od sadržaja na digitalnom resursu, ali onda se malo prošeću i pogledaju neke druge stvari. Ne biste vjerovali, ali nisu apsolutno sva djeca potpuno zalođena digitalnim. Ali je recimo ovo samo postojanje ovakvog nečeg u muzeju je bio poticaj da mama dođe s djetetom. I onda kad je prvi put u životu i mama je kad je došla, dijete od 7 godina je isto tako uživalo i nekim drugim predmetima, ne samo ovima koji su interpretirani na aplikaciji. Što se tiče prirodoslovnih muzeja koji najviše vole tu kategorizaciju, odnosno istraživanje predmeta prema njihovim karakteristikama, evo je podcast našeg prirodoslovnog muzeja. Isto tako za one koji možda više naginju u nekom interpretaciji, postavljanju stvari u kontekst, su digitalni resursi opet. Znači, ovo je muzej u Melbourneu koji isti ima pristup toj nekakvom slaganju životinja, ne nužno po nekakvim taksonomskim principima, ali isto tako preko ovog ovdje ekrana možete saznati nešto više o tim životinjama. Manje ova isto poznata kod nas diorama, ovdje malo nešto elaboriranog oblika, ali ne mora znači nužno sve biti u digitalno, nego i na ovakve načine postavljeno, daje informaciju, to je nekakav kvazi habitus, znači ne može se baš do kraja potpuno sve prilagoditi stvarnim uvjetima gdje su životinje, u kojima životinje žive, ali recimo da je to nekakav simbolični prikaz koji puno više nego one vitrine posjetiteljima daju osjećaj da se možda nalaze u tom prirodnom krajoliku, da mogu iz postava ovih životinja, iz njihovih položaja vidjeti nekakvu situaciju, izinterpretirati ono što će se sada dogoditi. U konačnici
preko teksta i ovih drugih fotografija dobiti više informacija. Ali recimo ovo je meni jako zanimljiv moment gdje vi pomoću pozicioniranja životinja možete stvoriti nekakvu napetost, nekakvu dramu. Ovaj primjer pak ide na nekakvu, na komunikacijski cilj mu je potpuno drukčiji od recimo ovog pristupa gdje se mi upoznajemo životinje, njihov način života u njihovom prirodnom habitusu. Ovdje pak u Manchesterskom muzeju koji je sveučilišni muzej i to sa jako, jako velikom prirodoslovnom zbirkom, generalno građom, oni su ovdje ciljali osvijestiti ljude o potrebi čuvanja prirode, tako da su cijeli postav, znači to je novi stalni postav Manchesterskog muzeja, pardon, ispravka, jedan dio postava, jedan dio je ostao, isto kao u Prirodoslovnom muzeju u Londonu, onako malo klasično, dok je drugi dio potpuno preuređen. I znači, tu su životinje kategorizirane po odnosu s čovjekom. Ovo je samo jedan isječak iz toga gdje su one, kao što i naslov kaže, resursi, odnosno životinje nam služe da bismo ovo njih radili, ne znam, džempere ili bismo ih koristili za hranu ili za odjeću ili za ukrašavanje. Druge teme su dominacija, pa tu imate trofeje, životinje koje su ulovljene, pa onda poveznice između čovjeka i životinje itd. I ono što je isto jako zanimljivo oko tog, to je potpuno nova konceptualizacija i to su prirodoslovci osmislili, oni zapravo žele ukazati na opasnosti koje su od strane čovjeka nekako nametnuti prirodi. Ali isto tako, sad pardon, negdje su mi nestali ti, evo ga, malo sam slajd pošemirila. Uglavnom, ovaj tekst za taj postav gdje vam se objašnjava, i to osoba koja radi na sveučilištu, koja objašnjava što je sad tu bio cilj, zašto se to radi, malo o resursima. Ono što je zapravo možda najbitnije je da taj tekst koji je usmjeren isto tako prema posjetiteljima, da im nije samo upoznavanje sa situacijom, nego i na poticaj na činjenje. Znači da smo, vi ste sada tu kao posjetitelji, odnosno svi mi koji dođemo u taj postav, smo uvučeni ovdje u situaciju da promišljamo o tim ugrozama za životinje, za općenito prirodni svijet i da nešto pokušamo učiniti. I to je taj tračak nade. Možeš učiniti nešto za prirodu, počni sad već odmah, nemoj toliko stvari kupovati, jedi lokalno itd. itd. To je sve već svima poznato, ali ovdje se našlo u muzeju kao interpretativni tekst koji nije samo elaboracija, ono prikaz znanja nekakve akademske discipline, nego je baš upućivanje na akciju neku. Da, ovo su recimo oni to mi se naravno poznato, arheološki i kulturno-povijesni muzeji koji kontekstualiziraju svoje predmete, a recimo jedan od načina kontekstualizacije isto tako ne mora nužno biti jako ozbiljan ili barem ne u istom mediju izveden, pa su tu sad možda nekakve bi trebale biti historijske fotografije ili nekakvi prizori kočija na nekakvim grafikama velikih majstora. Ne, ovdje je napravljen strip. I tu je upliv kreativnih industrija jako velik i to je isto nešto što se čak i potencira u kulturnim politikama na evropskoj razini, pa onda i kod nas, da se koriste znanja i vještine i kreativnost različitih struka, IT-a, umjetnika, ilustratora i tako dalje, kako bi se ti muzejski prostori tako oživjeli. Naravno, tu to zahtjeva dosta izdašna sredstva,
ali ne mora uvijek sve biti jako umjetničko i jako estetsko, može biti im ovako, možda malo zabavno, u nekakvoj drugoj formi. I ovo, ne mora nužno odmah strip biti za djecu. Ne? To može biti vrlo ozbiljan strip sa istraženim informacijama, ali jednostavno na drukčiji način oživi ovaj predmet i stvori nekako drukčije iskustvo. Neke od načina isto tako na koje se možete zbližiti, vaše posjetitelje približiti ljudima su fotke ljudi i to isto nekako čini mi se da prilično nedostaje. U velikom broju naših muzeja, sad ne znam da li to zato što nema fotki, ali možda se ne bi moglo, možda bi se moglo promisliti o nekakvom korištenju nego video, odnosno filmskim isječcima, pa onda takve neke scene malo ili povećati, jer su ovakve fotke, konkretno iz Melburnskog muzeja imigracije, uz jednu rečenicu mogu napraviti jako, jako veliki utjecaj na ljude. Ne, u potrazi za boljim životom, kad vidite uz ovakvu fotografiju, odmah je ta imigracija nekako je puno ljudskija i puno više ljudi onda zapravo razvije osjećaj empatije kad je ovako prezentirana, nego isključivo putem predmeta. Ili recimo ovdje su u malom prozorčiću predmeti. I sada da umjesto jednog teksta koji bi tu opisivao da su to predmeti tih ljudi koji su, ne znam, imigrirali u Australiju, ovakva jedna dominantna fotka, te nekakve sreće kad ste vi pomijeli sa svojim bližnjima na drugom kraju svijeta, ipak izaziva emociju. Gradski muzej Amsterdam koji ima ovakav nekakav postav ko 18. stoljeće, odnosno tamo kraj 18. početak 19. stoljeća umjetničkim muzejima, kroz filmiće koji se puštaju na ovom staklu, daje nekakvu povijesnu priču. Tako da ta taksonomija određene vrste za specifičnu skupinu posjetitelja je nadopunjena ovakvim nekakvim resursom koje onda možda neki drugi posjetitelji više koriste. I ono što se meni isto tako sviđa kod Gradskog muzeja Amsterdam, da se ne libi, i generalno ti sjevernjaci, se ne libe baš koristiti ovakve nekakve načine vizualnog izražavanja u muzejima. I jako su samokritični, pa kao što možete vidjeti po ovome robovlasništvu, i na ovakve šematske načine zapravo prikazuju dio svoje prošlosti i povijesti. I opet kažem, to je isti taj muzej kao i ovaj, i tu možete malo škicnuti i vidjeti sa strane te crvene ploče. Znači, nije toliko dominantna uravnotežena estetika koliko različita iskustva, odnosno različiti vizualni možda modeli koji će se svidjeti drukčijim osobama i osobnostima. I recimo jedan gradski muzej Štokom, tu je ta interaktivnost bitna da vam nekako... Mislim, to nije ništa novo, to se susretalo i kod nas u muzejima. Mislim da čak u Etnografskom muzeju kod Braće Seljan isto tako je bio ovaj strojček koji ste mogli s njime vezlati i slušati njihove putopise. I sad za kraj je taj participacija, isto Štokomski muzej gradski, koji na kraju svog postava završava sa običnim ljudima. Znači, to su Štokholmeri koji nisu sada nekakve uvažene ličnosti, nego su vozači tramvaja, poštari, učitelji i naravno oni koji i uz pomišljeni su i sa nekakvim povijesnim ličnostima. Znači, svi su tu, svi su to stanovnici Štokholma koji imaju svoju priču koju su podijelili zajedno sa svojom fotografijom muzeju. Ne?
i time na nekak prođete kroz prošlost, ali završite u tom suvremenom trenutku s ljudima koji čine grad. Ovo su isto način na koji možete recimo u Sidnijevskom muzeju glasati kako bi se učinile nekakve urbane promjene. I sad, način na koji se muzeji koriste za ovakve stvari su meni fascinantne. Jedino što je pitanje ko to još osim građana ispunjava, pa je tu malo upitan ovaj resurs. U svakom slučaju možete se definitivno osjetiti pozvanim i onak zadovoljno što ste glasali. Ovo je više participativni, više interaktivni resurs nego participativni, budući da su vam svi ponuđeni odgovori. Isto kao i ovdje u Muzeju grada Londona piše tamo što muči to London, odnosno koje su to nekakva pitanja koja su bitna za suvremeni London, pa onda recimo vas poziva da dodirnete i istražite neke od tih pitanja. Pa jedno, treba li London i dalje biti glavni grad Ujedinjenog Kraljevstva? Tu možete glasati i nakon toga vam se pokaže kako su drugi ljudi glasali. I ono što je za participativno opet jako bitno je da kada se rade izložbe ili dijelovi izložbe, recimo multikonfesionalnost ili želite prikazati različite zajednice, da ne bi bilo loše napraviti upravo to preliminarnu evaluaciju i pitati te zajednice kako bi se htjele predstaviti na toj izložbi. Bi li neko od njih htio dati možda malo nekakav intervju koji će se onda i oblikovati i prikazati drugim, pustiti drugim posjetiteljima o nekakvim specifičnim kulturnim praksama njih, kao što je ovdje recimo vezano za Sikhe, kako današnji Sikhi, ne znam kako bi to izgovorila, nose turban, što znači turban njima, kao nekako specifično kulturno obilježje i tako dalje. Znači, to se sve može naći u postavu. I sad sam se već iscrpila, skoro 2 sata govorim. Hvala vam svima na pažnji. Ako imate bilo kakvih pitanja, slobodno pitajte. Ja ću sada uključiti i video i prestati dijeliti ekran. Hvala Željka, doista si 2 sata skoro držala predavanje, ali ja mislim da si imala priliku u stvari našim kolegama pokazati kolika je tema izložbi, a tako i stalnih postava, kompleksna i slojevita. I ovdje je samo dodir koje sve uvjete moramo uzeti u obzir. Da, to je tek zapravo onog dijelić. Mislim, ja ne kažem da je to sad nešto jako specifično za upravo za ove gradove i mjesta, ima toga posvuda, ali nekako mi se više čini da se takva rješenja nađu na povremenim izložbama nego na stalnim postavima. Ne, tako da to možda bi se trebalo promisliti ako je već neko radi stalni postav. Ima li neko nekakva pitanja? Ima kakav komentar možda ili pitanje uz cijelo ovo predavanje? Možda imate nekakva pitanja u vezi istraživanja korisnika? Jel neko radi već od vas ili planira istraživati, raditi bilo kakva istraživanja korisnika koja bi eventualno bila uključena u koncipiranje izložbe? Ne. Jel se prijavljujete na razvoj publike? Nitko, ništa. Evo, ja bih nešto pitala. Aha, izvolite, Nataša. Nataša Jovičić, ja bih nešto pitala.
Izvolite. Mene, ja sam se možda malo kasnije uključila, zanima me fenomenalno je bilo, uživala sam i žao mi da je gotovo. Zanima me da li ste možda obrađivali dio vezan uz posjetitelje sa posebnim potrebama, na primjer slijepi ljudi ili da li to bila tema možda nekog vašeg istraživanja? Pa znate šta, budući da ja nemam dovoljno obrazovanja za to, ne? Tako da je to posebna tema i nekako uvijek ako bi radila, definitivno bi se morala povezati sa onima koji imaju nekakva iskustva. Uh-huh. S obzirom da su te različite vrste invaliditeta prilično tema koja zahtjeva i pristup dobar i ne osjećam se kompetentna u tome. Da, tako da u svakom slučaju bi kontaktirala. Mislim da ste vi se radili, znam da ste vi radili onaj resurs taktilni doživljaj umjetničkih djela. Znam da kolegice Stiflološkog muzeja isto se bave time, tako da kad bi se posvetila toj specifičnoj skupini posjetitelja, da bi definitivno tražila pomoć. Ako imate kakav prijedlog za nekakvu suradnju, tu sam, ali samostalno ne. Vrlo rado, vrlo rado, vrlo rado. Evo, možemo napraviti tim jedan pa da, osmisliti nešto. Da. Evo, u MDC-u smo već to i radili jedan put, prije par godina zapravo. Pa ne bi bilo loše možda nadopuniti ili, ne znam, dati ideje i tako. Pa da. Jedino što ne znam koliko se to zapravo implementira u muzeje. Pa puno, u Francuskoj jako puno, u Americi gotovo u svim muzejima ima puno tih dijelova koji su vezani baš za slijepe, to s čim se ja bavim, ali ima i, ne znam, znakovnim jezikom za disleksičare, postoji poseban font za legende i tako, ima puno zanimljivih detalja u muzejima nekim, pogotovo. Mislila sam više kod nas, jer za ove vanjske muzeje to mi je jasno. Duše, kod njih je puno više muzeja, pa onda je veća vjerojatnost da će se primjenjivati. Ali znam da i ponovo opet na izložbama, sjećam se onog Gnalića koji je bio u povijesnom muzeju, on je imao baš jako lijepo na brajici i te reljefne prikaze, kao više kako se to zove slijepi tisak, jel tako, predmete koji su bili izloženi. Dakle, ali to je opet povremena izložba. Ne? Da. U Muzeju grada Zagreba znam da to je uključeno. Jel tako? Je puno radi kolegica Lajna, ne znam da li je priključena sad na... Ali i tifološki, naravno, oni, to je muzej koji se time bavi, a ovo što sam ja radila, to je bilo vezano uz modernu galeriju dosta dugo, 2009. pa 10 godina smo to radili. Da. Mislim da Nina, je li neko Nina? Tu je Nina. Nina Sivac. Ja neko diže ruku. Neko maše. Ja mašem. Lijepi pozdrav, Željka. Aha, to ste vi, Željka. To sam ja. Ovo sam ja. Piše Nina Sivac na ekranu. Ja bih se samo nadovezala, nije možda samo direktno istraživanju posjetitelja osoba s invaliditetom riječ, ali dakle u temu istraživanja, ali ono što upravo ovdje u tifološkom provodimo i evo sad nam je opet nova edukacija gdje kolege upravo upućujemo i dajemo im neke osnovne informacije o načinu i pristupu rada sa ovom kategorijom posjetitelja. Vidljivo je da se dosta toga radi kod nas u muzejima u Hrvatskom. Promjene su velike, imamo već dosta projekata koji obraćaju pažnju i prilagođavaju se određenim skupinama osoba s invaliditetom. A ono što se još dodatno kod nas radi, to nisu samo osobe s invaliditetom, nego se zapravo taj jedan krug i dalje širi na, ja volim reći, sve skupine mogućih posjetitelja koje se negdje nalaze na rubu interesa našeg društva. Dakle, možda negdje ideja ovo što je kolegica Jovičić rekla, da se okupi nekoliko ljudi da se napravi možda jedan detaljan pregled i uvid u to što tko radi, jer radi se sad dosta. Evo,
Odlična ideja. Evo, Iva. Uzeto na znanje. Javit ću se. Ima kolegica Tea Richter iz MDC-a pita, kaže, znam da je tema za sebe, ali kako ste spomenuli u predavanju, da li znate kako u muzeju su došli do podataka o neposjetiteljima? Pa to su takozvana marketinška istraživanja koja onda se upute generalno u općoj populaciji, tako zvani, ne? I onda se jednostavno pita i posjećujete li muze ili ne. I mislim, tu se onda detektira ko ne posjećuje, ili se recimo ono što je kod nas u Rijeci, sad ne znam, znam da se provodilo, ne znam u kojoj mjeri je sad to objavljeni sve rezultati jer nemam uvida, kad je Rijeka bila no, kako se to već zove? Capital of Culture, da, stalno mi je engleski naziv. Da se radilo istraživanje participacije u kulturi. Uh-huh. I to su više nekako sociološka istraživanja koja mogu onda imati segment posvećen muzejima. I tu se onda zapravo gleda posjetu muzejima u kojoj mjeri, posjeti svim kulturnim institucijama i u kojoj mjeri je onda posjet muzeja zastupljen. Je koliki dio građanstva ili populacije ide muzej ili ne. Tako da je to jedan od načina. To bi se, baš sam gledala na stranicama EGMUS-a, čini mi se da nema hrvatskih istraživanja, nema uopće prikačeno tamo, niti je link ikakav, iako ja vjerujem da postoje, samo nekak ne znam kako doći do tih rezultata. Evo neka, jel se čujemo? Uh-huh. Neka istraživanja, odnosno neke te objave, dakle od ovih godišnjih sastanaka plenarnih su u tom dijelu zapravo članskom, ne znam kako bi to rekla, dakle ima jedan dio koji je ono baš za članove grupe u tom smislu, ali možda je i riječ o tome, nekih tekstova ima, riječ je o tome da je nešto starija stranica, pa onda je prohodnost možda malo manja. Hvala vam na ovom odgovoru, jer zapravo mene je interesirano, dakle 2018. smo krenuli i sa tom suradnjom sa Državnim zavodom za statistiku, upravo kad je bio te plenarni sastanak EGMUS-a u Zagrebu, u NDC-u, i onda sam ja se nadala da će možda taj Zavod za statistiku na neki način, sad znate da je u tijeku popis stanovništva, i to su zapravo dobre prilike da se još neke te kulturne participacije ili nešto što nas zanima da se istraži, no međutim to nije bio slučaj, i znam da čak i taj čestotnost, odnosno čestoća tih istraživanja isto nije, recimo samo za muzeje, nije mogla biti pomaknuta sa, ne znam, svake 3 godine na svaku godinu dana i tako dalje, iako je bilo nekih zapravo ono inicijativa na tu svrhu. Ali evo, šta imamo, mislim, zapravo nije moguće uvijek postići ono što bi čovjek želio po tom pitanju. Evo, hvala. Da. Mislim, ja bi eventualno mogla se raspitati kod kolega sa sociologije jesu li radili nešto tako na području Hrvatske, ali mislim da bi to već bilo objavljeno negdje da jesu. Ja nisam pronašla ništa tog tipa, tako da... Da, i taj socijalni impakt isto je bio jedan od tema sastanaka koje smo imali. Isto sam i obratila sam se i ekonomskom fakultetu i gradu i tako na više strana, no međutim nije bilo nekih rezultata. Ono, eto, ništa, hvala. Ali to je nešto što bi se po meni trebalo definitivno provesti, tako i da MDC, ne znam da li bi MDC mogao to potencirati ili isto tako oformiti nekakav tim da se to provede, to isto ne za promisliti. Može samo i u muzejima, ne? Pa onda eventualno proširiti, da muzeji budu središnja tema, a onda proširiti naravno i sa drugim kulturnim institucijama. Ok. Da. Svakako treba uzeti na znanje, iako znate da su istraživanja i organizacijski i opsežna i financijski i tako, a sad kako je bio to razdoblje i COVID-a i potresa i toga, nastojali smo na ove hitnije potrebe zapravo odgovoriti.
Naravno, ne mislim da ono odmah sada sutra treba se baciti na to, nego možda bi trebalo ne promisliti u nekoj budućnosti skorijoj. Ali da, doduše možda se neko već sada dok govorimo o tome i prijavio za nekako financiranje, zaista ne znam, to bi trebalo možda malo više i dublje istražiti i sa kolegama koji su vezani više uz to, mislim da su to nekak sociolozi najviše involvirani u takve stvari. No, ako nešto saznam, nekakvu informaciju dobijem, svakako ću proslijediti. Da. Super, hvala. Evo, mislim da ste mogli vidjeti u chatu da ima dosta komentara vezano uz znači projektima u kojima sudjeluju određeni muzeji. Muzej Slavonije je bio partner na projektu muzejskih sadržaja za osobe koje pate od gubitka pamćenja, pa javlja se i kolegica iz Natalija Lumezi sa svojim komentarom. Dakle, ima nekih još dodatnih sadržaja koji možda nisu isključivo ili samo vezani uz današnje predavanje, a koje vam je zanimljivo i koje je očito da vas da vidite njegov nedostatak ili problematiku u muzejima, pa se možemo oko toga svi skupa čuti i konzultirati. A ako imate još kakvo pitanje ili komentar za današnje predavanje, evo, još malo pa gotovo, pa recite. Da li su vam primjeri bili dobri? Mislim, meni je jasno da je možda samo je PowerPoint opsežan bio, ali je doista bio nužan da bi mogli doći do primjera i objasniti ono što je kolegica u stvari htjela prikazati, ali čini mi se da su vrlo, vrlo da pomažu u vizualizaciji svega onog izrečenog. Svi sve znaju. Da. Ok. Ili su sramežljivi. Da. Pa mislim da je možda ne bi bilo loše porazgovarati da bi jedna tema bila potrebna za koja bi bila potrebna za diskutirati, pardon, malo sam sad već umorna, je svakako to koji su muzejski resursi za razvoj publike, ne? I ko je tu uopće uključen. Ko bi sad, sjećam se da je u jednom prijedlogu za onog dokumenta, Isuse Bože, zaborala sam sad kakav je to službeni naziv, ali uglavnom kriterije za napredovanje koje je ministarstvo predložilo, da je tamo razvoj publike vezan, tako je, da je vezan uz muzejsku pedagogiju, ne? Što zapravo nije točno, nego mislim, razvoj publike je zapravo koncept koji se veže za apsolutno cijeli muzej. I sad čini mi se da nekako konstantno se ta edukacija veže uz razvoj publike, pa sad i nedavno ukinute polja ili kakav već da to nazovem u natječajnoj dokumentaciji za edukativne programe, nego kao usmjerite se vi razvoju publike. Nije, mislim, nije točno, ne, da ste to samo edukacija. Tako da i kad govorimo o nekakvom uključivanju, super vrijedni su svi ovi projekti koji marginalizirane skupine uključuju. Međutim, kad vi pogledate, zapravo, ok, malo je sad teško budući da je bila korona, ali kad vi pogledate zapravo koliko ljudi dolazi i posjećuje stalne postave u muzejima, onda smo svi zapravo marginalizirani. Ne? Jer jako mali broj ljudi možete pronaći na njima. Povremene izložbe su pune. Ali stalni postavi, još u školske grupe, ako dođu eventualno koja skupina građanstva, i to je to. Ne, tako da nešto tu očigledno nedostaje. Ne? I sad, zašto se ne bi malo i o tome promišljalo? Koji su to sadržaji koji nedostaju, a da ne budu nužno vezani uz nekakve vodiče? Ne? Nego da sad ja ne moram doći točno u određeni sat da bi dobila vodstvo, nego hoću malo imati različite iskustva. Hoću malo kontemplirati, malo se spojiti s ljudima, baš ovo što su vanjski muzeji osmislili. Ne? To.
Tako da, općenito problematika publike i to istraživanje, ko to radi u muzeju, ko bi trebao raditi, ne znam, kako financirati to, o tom bi se isto trebalo malo više govoriti. Jer čini mi se da konstantno se naglašava društvena uloga u muzeju, a sve manje posjetitelja muzeja. Da. Tako da, eto ga. To ćemo pozvati ministarstvo da se uključi. Evo, drago mi je da vas je bilo toliko danas. Stalno nam se brojka tu negdje oko 100, no nije puno padala. Pratite nas i dalje, mi ćemo doista pokušati vam ponuditi neke sadržaje koji su relevantni i koji će vam pomoći u vašem stručnom radu. Aha, imamo još jedan komentar, pa hajde da pročitam. Primjeri su bili slikoviti i inspirativni, kao i samo izlaganje te razmišljanje o konceptu razvoja i istraživanje publike uopće. Međutim, potonje je ujedno i doneklo frustrirajuće jer je s ograničenim resursima, nedostatkom kadra, između ostalog i u marketingu i sličnom, to teže provedivo. A to stoji, to je naša, nažalost, stvarnost. Ja mislim, uvijek je nedostatak ljudi, uvijek je taj problem, ali to se neće, mislim, moramo i dalje pokušati odraditi što bolje, što kvalitetnije. Više stvari odjednom raditi. Ne vidim drugi način da u stvari si pomognemo trenutno. Ali isto tako bi trebalo ići konstantni možda apeli na ministarstvo, ne? Kod zapošljavanja ljudi da se ipak misli o tom komunikacijskom aspektu. Tako da se jednaki naglasak da i obradi, odnosno predmetu, koji je naravno temelj, ali nije predmet samo temelj ako stoji negdje tamo u prostoru bez ljudi. Jasno. Tako, naravno da muzeji mogu napraviti neki korak, ali potrebno je razmišljati o tom koji su prioriteti pri zapošljavanju, koje kompetencije zapravo imaju novo zaposleni ljudi u muzeju i što je uopće cilj toga svega. Ne? Da. Što je cilj razvoja publike? Da li je ono dobiti novce na natječaju i provesti program pa smo kao zadovoljili to, ili da on ima nekakav svoj učinak? A te brojke kojima se svi razbacujemo, to uključujući i tebe, Iva, evo sad si rekla, ne padamo manje od 100. Znači, ono, znaš, to je opsjednuto s tim kao brojem koji možda nije uvijek toliko bitan koliko baš to kvaliteta iskustva. Da. Tako da se nadam da meni je broj ovdje u ovom kontekstu važan zato što ja znam da idemo radionicu raditi u bilo kojem dijelu Hrvatske da mi ne bi došli do ovog broja ljudi. E sad, svakom je na izbor hoće li poslušati ili neće. Zato mi je vrijedno ovo predavanje preko Zooma, iako je uživo to sasvim nešto drugo i sasvim drugi koncept. Da, točno. Ništa, ja ću se isto u svoje ime zahvaliti svima, pa ako i svima i na pitanjima i na komentarima. Iako imate nekakvih pitanja, ja ću staviti sad svoj mail ovdje u chat. Tako da znate da ako vam treba nekakav savjet za literaturu, da sam uvijek tu, jer tu definitivno konzultiram puno toga. Što se tiče istraživanja korisnika i općenito muzeološke literature, pa mi se možete obratiti onda i nekom drugom prilikom preko maila ili uživo. Hvala Željka. Ja ću sad negdje privesti naše predavanje kraju, jer ipak je prošlo već 2 sata i 15 minuta, pa vjerujem da imate i druge obaveze danas. Pratite nas i dalje. Pokušat ćemo vam, kao što sam već rekla, teme koje vam predstavljamo da vam budu zanimljive i važne. Nadam se uskorom susretu i uživo, Željka. I svima lijep pozdrav i ostanite mi zdravi.